da taj njegova krv ulazi. Bože, molimo, da cijenu našeg spasenja da poštujemo, a njezina snaga da pobrani od zala ovoga života na zemlji, da vječni plod svete krvi uživamo na nebu. Po istome Kristu, Gospodinu našemu. Amin. Bože, upomoć mi pri tebi.
dakle Boga u tijelu svome. Otkupljeni ste dragocjenom cijenom, proslavite dakle Boga u tijelu svome.
šatoru, nerukotvorenu, koji nije od ovoga stvorenja i ne po krvi jaraca i junaca, nego po svojoj, uđe jednom zauvijek u svetinju i nađe vječno otkupljenje. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom. Od svakog plemena i jezika, puka i naroda. Krvlju svojom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom. Pristupili ste gori Sionu i gradu Boga živoga, Jeruzalemu nebesko i posredniku novoga saveza, Isusu Hrišću Obeničkoj, što snažnije govori o da
daj da ostanemo vjerni tom savezu. Jače Bože, smiluj nam se. Krvlju si svojom otkupio cijeli svijet. Daj da u svemu vidimo tvoje otkupljenje. Jače Bože, smiluj nam se. Pozvao si nas u svoju službu. Ojačaj nas na svome putu. Jače Bože, smiluj nam se. Ti si obećao da će iz svoga boka poteći potoci vode u život vječni. Izli svoga duha na sve ljude. Jače Bože, smiluj nam se. Poslao si učenike da narodima propovijedaju blagu vijest. Budi im potpora i pomoć da navještaju pobjedu tvoga križa. Jače Bože, smiluj nam se. Bolesnicima i nevoljima koje si svojem križu pridružio, podaj snage i strpljivosti. Jače Bože, smiluj nam se. Svim štovateljima tvoje presvete krvi, usliši želje, molbe i potrebe. Jače Bože, smiluj nam se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo. Gospodin nas blagoslovio, sačuvao svakoga zla i prirodnog.